Dobar dan svima. U ime udruge naš Hajduk sve vas srljačno pozdravljam. Posebno novoizabrane članove nadzornog odbora kojima ovim putem čestitam te želim puno uspjeha u budućem radu. Upravo vama željeli bismo se obratiti danas i to s posebnim naglaskom na rezultat i uspjeh. Za naše članove, ali i sve navijače Hajduka, pa i one koji ovaj model biranja nadzornog odbora ne vjeruju, uspjeh je mjerilo rada. Naš Hajduk imao je u samom početku kao jedan od ciljeva okupiti navijače i u tome smo uspjeli hajduk ima najviše članova najviše gledatelja i najviše pretplatnika olako se zaboravlja da je tek prije godinu dana skinut utek kredita prema gradu splitu da su tek prije dvije godine isplaćene sve ranije nastale obveze i plaće prema zaposlenicima ovog kluba a koje su ranije znale kasniti i po pet mjeseci to su rezultati ovog projekta. Otvorili smo Hajduk svakome poštenom i stručnome. Dokaz toga ste i vi ovdje, koje su članovi odabrali demokratski, da budete oči i uši navijača, bez lova u mutnome i podmetanja nogu zbog, zbog ikakvih taština. Nismo i nećemo biti takav klub. Svjedoci smo da takva transparentnost i uključenost navijača ne odgovara onima koji transparentnost nije u interesu a koji sport gledaju kroz svoju osobnu zaradu i koji će svojom PR mašinerijom godinama usavršavanom za najpodlije napade prozivati sve nas Mi smo znali i znaćemo se nositi s tim, na naš način. Od vas nadzornika očekujemo da pazite da klub ostane na putu poštenja, stručnosti i transparentnosti, što mora dovesti do uspjeha koji će najteže pasti onima koji se nadaju da zaslužuju sudjelovati u podjeli plijena. Tako oni doživljavaju Hajduk i takvog su ga imali dugo. Gospodo, idemo dalje prema jednom cilju, velikom Hajduku oslobođenom od parazita. Cestom ponosa, čista srca i obraza. Upravo ovaj model stvorio je preduvjete da klub bude zdrav i održiv, da uprave raspolažu s resursima koje imamo, te da procesima i nadzorom ne upravlja politika sa svojim interesima i kratkoročnim rješenjima ne vidimo zašto to nekome smeta pa ne treba ići u daleku prošlost da bi se našlo rezultate takvog upravljanja koji su klub doveli do ruba bankrota neke od simbola tih neuspjeha kao i glavne zvijezde afera poraza i sudskih procesa danas smeta klub članova i europski model po kojem klub funkcionira blate ga bez grižnje savjesti zluradom mu javno želeći zlo ipak nezadovoljstvo navijača u mnogo čemu je opravdano. I mjesto na tablici je neprihvatljivo. Jednako kao što je neprihvatljivo da odlaskom jednog čovjeka klub ostane potpuno bezglavljen. Navijači se opravdano pitaju kako je moguće da do toga dođe. Hajduk je trenutačno šesti, ali već godinama je rezultatski loš. Događale su se brojne smjene, srozavao se ugle kluba, dok su se bivši nadzornici dijelili na klanove i bavili s To je sramota. To je ujedno i dokaz nepostojanja sustava situacije na koju smo upozoravali više puta. Sad vidimo da smo trebali glasnije, a u budućnosti ćemo sigurno i glasnije i izravnije upozoravati. Naslušali smo se floskula, rezultati i uspjeh su mjerila. Izvolite ih ostvariti. Hvala. Dobar dan svima. Također u ime udruge Naš Hajduk pozdravljam sve okupljene, prije svega izabrane članove nadzornog odbora. Vaš rad, ono za što ste izabrani, je nadziranje. Nebrano puta do sada smo ponovili i nadamo se da u budućnosti za tim neće biti potrebe. Ovdje ste da biste nadzirali rad uprave. Vaša uloga je kontrolna, strateška i povezuća, a nipa što operativna ni izvršna, Inzistiramo da na tome temeljite svoje djelovanje. Hajduk ne treba počivati na superherojima, nego na organiziranom sustavu u kojem se zna tko što radi i u kojem ni pojedinac ni njegov ego nikada neće biti ispred Hajduka. Tražimo od vas kao produžene ruke su vlasnika, odnosno članova, da inzistirate da uprava izgradi sustav te da potiče okolinu u kojoj Hajduk ima, privlači i odgaja najbolje ljude koji će onda klub podići do maksimalnih rezultata. Tražimo od vas stalno prespitivanje rada kluba kroz kvalitetno nadziranje. Pristupite tome maksimalno, posvećeno i profesionalno. Vi ste kao i momčad na terenu, od danas tim. Tako istupajte, tako donosite odluke i tako se ponašajte. Rad kluba treba nastaviti u skladu sa postojećim strateškim okvirom i već započetim procesima. Također, od iznimne važnosti je donošenje kvalitetne strategije i njena učinkovita primjena. To je prioritet za klub, a na vama je da cijeli proces nadzirete. Bez jasnih smjernica za razvoj i definiranih ciljeva nema ni napretka, ali ni jasnih kriterija za ocjenu rada. Posložen klub definirano tko upravlja i što je čija odgovornost, dovođenje i prepoznavanje najkvalitetnijih ljudi unutar sustava i evaluacija. Na tome morate inzistirati. Potencijal koji Hajduk ima mora se kapitalizirati na najbolji mogući način u interesu kluba, dioničara i svih navijača. Rezultat i uspjeh su mjerila rada, klub to može i mora ostvariti. Hvala.